Martina Vidajić, nestvarna djevojčica. Nikad se neću realizirati. Moj posao sastoji se od gledanja udišu li izdišu radijatori, kucali kazaljka. Možda sam od tih rebara nastala. Sebe prije njih ne sjećam se. Iznad je biljka. Nekoliko listova poezije. Iznad kvadrat planiranog dana. Kutovi stola. Poput strogih očiju koji paze na učinak svakog pokreta. Gledaju sve tuplje. Uskoro oštrina neće biti. Iz kišobrana već teče nemirni parket. Kosti mekšaju za mrak koji ne ilazi. Tu je sve što trebam. Svijet koji se okreće oko sjedalice. Šef, nerealno mala riječ za božanstvo. Rezač papira iz kojeg izlaze sve sjeđe vlasi. Ne želim se realizirati. Samo u najnestvarnijem poretku postoji manji kvadrat od najmanjeg. Otvor pun brodskih truba. Sretni odlazak.